U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse Kriste, Ti koji si svjetlost i radost našega života, daruj nam, molimo te, svoga duha siromaštva, da nas štiti od svih zala. Daruj nam duha poniznosti i jednostavnosti, da nas oslobađa od robovanja nama samima. Daruj nam smisao i velikodušno razumijevanje križa, da možemo ljubiti samo tebe, te po tebi i u tebi sve ostalo, ljude i stvari. Iznad svega, Gospodine, daj nam čisto srce i tijelo, da možemo sijati radost gdje god prolazimo, da se zauzimamo za dobro, a budemo protiv zla, da pomažemo braći u kojima si ti prisutan, da svaki dan činimo dobra djela i da tako budemo što bliže tebi. Pogledaj, Gospodine, naše duše i naša srca, koja su spremna odazvati se na svaki poziv dobra. Daj nam radost da budemo veseli na vjestitelji Tvoga kraljevstva. To te molimo, Gospodine, po majci Tvojoj i našoj, djevici Mariji, i po našem seravskom ocu, kojega smo izabrali za vođu na našemu putu. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala Isusi, Marija, dragi slušatelji. Slušate emisiju Savršeno veselje koju za vas priprema i vodi Frama Mostar. Današnja tema o kojoj razgovaramo je savjest. O savjesti uvijek valja promišljati, no ovo sveto vrijeme korizme je posebno lijepa i posebna prilika da stanemo na loptu i dublje promislimo o sebi i svom odnosu s Bogom, drugim ljudima, kako bismo mogli što potpunije proživjeti radost uskrslog Gospodina za Uskrs. Odgovore na pitanja poput što znači ispit savjesti, kako ga provesti, imaju li svi ljudi usađenu jednaku razinu savjesti i kako je s predstavnicima drugih vjeroispovijesti, postoji li kod njih nešto poput ispovijedi, pokušat će dati naš gost Frante Kelava, župni vikar na službi u župi i samostanu Svetog Petra i Pavla ovdje u Mostaru. Poštovani Frante, dobro nam došao. Dobro vas našao, pozdravljam vas i sve naše slušatelje. Hvala. Prije nego što krenemo konkretnije upoznavati savjest, njenu zadaću, pokušajmo definirati što je savjest, na koji način ona djeluje. Je li to neka vrsta korektiva naše duše, kompas koji nas okreće prema pravom smjeru kad zalutamo na životnom putu? Pa savjest je, onako kako je najstarija ona definicija i onako kako se već uči na vjeronauku, kaže se onaj unutarnji Božji glas ili unutarnji glas u nama koji nam zapravo pomaže, koji nam govori o zapravo ono temenu što je dobro, što je zlo. I savjest svakako jest korektiv naše duše, našeg života, naših dijela, naših čina, svega, i ona stalno djeluje u nama. Neka znamo reći da nas savjest peče, boli, nekad je ta savjest onako u nekom drugom svjetlu i uvijek je to vezano za neke osjećaje. Sad, jesu li ti intenzivni osjećaji jedini način na koji možemo prepoznati i spoznati njeno djelovanje? Pa savjest uvijek progovara u čovjeku. I savjest je skoro nemoguće potpuno ugušiti, zagušiti da se ne čuje, ali se može na neki način prigušiti malo, odnosno dosta. Može se iskriviti, može se ignorirati, može se zaobilaziti, može se stavljati po strani, može se djelovati protiv nje, ali ona se uvijek na neki način čovjeku isponova, nekako budi, potiče čovjeka, ispravlja ga, korigira, i zato je oni ljudi koji ne čine po savjesti, s pravom kažemo da imaju grižnju savjesti, imaju pečenje savjesti, radi mi o savjesti, nemirnu savjest, savjest ih progoni, savjest ne da mira i tako. Mm-hmm.
A što znači ispit savjesti? Kako ga provesti? To u kontekstu ispovjedi. Prije ispovjedi, tako je. Pa ovisi od osobe do osobe, od onoga, recimo u kontekstu ispovjedi, puno znači kada je se osoba ispovjedila, je li se redovito ispovjeda, je li redovito preispituje svoju savjest. Onaj ko se redovito ispovjeda, primjerice prije nekoliko tjedana ili mjeseci i vodi nekakav običajan život i neki sitnica samo ima, znači ta osoba može vrlo lako, vrlo jednostavno, pa i kratko preispitati svoju savjest. Ona osoba, primjerice, koja se nije godinama ispovjedila, koja je imala puno možda krivih odluka, dijela, svega, naravno da je tu drugačiji pristup preispitivanju savjesti, promišljanju, tu treba dublje zaći u to, preispitati odluke, ponekad se i savjetovati s nekim, evo nekako vidite što ono nije dobro. Evo, tamo se dotaknuli sljedeće pitanje. Kad preispitujemo savjest, je li to strogo osobna stvar ili je potrebno za pomoć zamoliti i neku osobu od povjerenja? Pa savjest je po sebi osobna stvar. Sad, da li trebamo nekoga tražiti pomoć, ovisi od slučaja do slučaja. Ako su neke jednostavnije stvari, jednostavniji događaji koje mi znamo iz svoga života, jednostavno iz okoline, iz onoga što smo naučili, ono nešto što je jednostavno, jesmo li to nešto radili krivo ili nismo, tu nije potrebna neka pomoć. Ali kada su neke složene stare situacije, onda je svakako dobro potražiti pomoć, savjetovati da se nekim malo istražiti tu temu, razgovarati, preispitati, ili se ovisi je li nešto jednostavno ili je nešto složeno. Jer ima tako složenih pitanja da i moralisti se nekada savjetuju sa nekim koji je još stručniji, a kamali je li mi obični ljudi kada se nađemo u nekoj situaciji, kada su neke složene stvari, nove, nama nepoznate, ili i tu se možda nekada uzburkaju naši osjećaji i strahovi. I onda možda donesemo neke odluke pa nismo sigurni nešto dobro, zato je se dobro uvijek savjetovati. S nekim. Prvo s nekim, a onda sa Googlom. Da. Imaju li svi ljudi usađenu jednaku razinu savjesti? Pa svi se ljudi rađaju sa tom Božjom česticom, kako bi je nazvali, u sebi. Sa tom savješću. I sad, kako je ona u kome, s njome se rađamo i niko nije nje lišen. Mislim, ta savjest, od kad se mi rodimo, već od prvih naših doslovno dana ili tjedana, mjeseci, ta savjest se u nama pomalo razvija. I zato je jako važno, možda ćemo kasnije o tome govoriti, ovoga kako je razvijati, korigirati, brinuti se o njoj i tako dalje. Ali svaki čovjek se sa njom rađa, bez obzira bio vjernik, nevjernik, rodio se na ovom ili onom kontinentu, bio ove ili one nacionalnosti ili vjeroispovijesti ili šta već. Znači, svaki čovjek ima u sebi savjest, a što smo rekli u početku, čovjek je može zatomiti, o njoj ne promišljati i nekako sebe opravdavati, tako da je to nešto sasvim onda opet drugo. A može li nas savjest onda ponekad navesti na pogrešan put, zakazati? Neće nas savjest ako je ispravna navesti. Međutim, savjest može biti kriva. A kako? Kako može biti kriva? Pa taj glas u nama koji nam govori što je dobro, što je zlo, ne možemo ga baš lako iskriviti. Ali može se dogoditi da čovjek ovoga, zapravo svojom krivnjom, taj ispravan glas u sebi, kriv odgaja, ne brine se o njemu da ta savjest bude ispravno formirana, onda čovjek može tu odstupiti od objektivnih istina, zapravo oblikovati ili se truditi oblikovati savjest prema nekim svojim željama. To je takozvani subjektivistički pristup, kada se svodi savjest na to ono što je meni dobro, to je zapravo nekakva sebičnost i tako, onda tu čovjek ode od one Božje istine, od one pravde, od onoga što je dobro prema nečemu što nema veze sa dobrim, a onda tu može kao svoju savjest navoditi. Jel? A kako njegovati savjest? Je li na njoj potrebno svakodnevno za života raditi, oblikovati ju, odgajati ju? Pa evo, to što smo upravo govorili, itekako je važno. Znači, mi kako stasamo kad se rodimo, znači uz to što nam je ta Božja čestica, taj glas u nama usađen već, mi kao ljudi rastemo i u znanju i mudrosti i spoznajemo se oko sebe i usavamo neke vrijednosti, tu savjest moramo korigirati prema objektivnim istinama. Znači ona koja dolazi od Boga, pa ako čovjek i nije vjernik, treba svoju savjest, zapravo ona ga sama potiče da oblikuje, da bira ono dobro. Svaki čovjek ovoga zna
po toj savjesti što je dobro, što je zlo. Druga je stvar što ljudi to neki izokreću, zlorabe i tako što već, znači ovoga, ali čovjek to ima u sebi i možda ima nekakvi univerzalni kriterij kako da bude ta savjest ispravljena. Imaju tri takozvana načela bitna za svakoga čovjeka. Znači, to je prvo da nikada ne možemo savjest odgajati da bi nešto činili zlo, da iz toga proiziđe dobro. Mm-hmm. Znači, nikada ne možemo zlo birati da bi iz toga tobože izišlo neko dobro. Drugi je kriterij da, ono što kaže Isus, da nikad ne činimo ljudima ono što ne bi htjeli da on nama čine. I treći je naravno ljubav, jer ljubav nikad ne čini drugome zlo, nego dobro. Dotaknimo se sad i malo pojma priziv savjesti. Evo, malo nam razjasnite taj pojam i kao pravnik i kao svećenik. Pa priziv savjesti zapravo bi bio ono kada čovjek kaže ne mogu ili ne želim ili neću to i to učiniti što se od njega traži, jer je to u suprotnosti sa mojom savješću, sa mojim vrijednostima, s onim što ja vjerujem, do čega držim, što su meni one velike bitne vrijednosti. Evo, znači, kada čovjek nešto ne može, kaže se po svojoj savjesti, jer to se protivi njegovoj biti, njegovoj nutrini. Uh-huh. A podržavamo li dovoljno kao društvo tu mogućnost priziva savjesti? Pa nismo. Uh-huh. Nismo, jer u biti, evo, pitali ste ovoga, da odgovorim tako malo i šire o tome. Da. Znači, taj priziv savjesti nije samo nešto crkveno, nego biti već je to i u međunarodnom pravu postoji već od opće deklaracije o pravima čovjeka, kada je ona, znači, već tada bila usvojena, pa su oni nacisti koji su odvodili ljude u logore, oni su se pravdali primjerice da su samo izvršavali svoje zapovjedi. Međutim, njima se spočitalo da su ipak trebali slušati svoju savjest. Jel? Onda ima i Europska konvencija o ljudskim pravima, pa i naš Ustav isto kaže da svaka osoba ima pravo na savjest. E sad će neki reći da savjest, odnosno sloboda savjesti, ne znači i priziv savjesti. Ali što je onda savjest? Kakav je to sloboda savjesti ako moramo djelovati protiv nje? Jel? Da, jer nama je danas najčešće, najpoznatiji su nam takvi slučajevi u medicini kad liječnici odbijaju izvrši pobačaj i slično. A znači li da u tom kontekstu radimo protiv savjesti ako se ne prizovemo toj savjesti? Pa tako je, svaki čovjek ima pravo, evo kažem, i po međunarodnom pravu i domaćemu i po onome što jesmo, priziv savjesti da ne čini zlo. Pogotovo neko očito zlo. Pobačaj je jedna očito zlo jer se radi ovoga, najveće pravo, pravo je pravo na život. I da. Tu se najveće pravo drugoga potpuno negira. Da bi se li ovoga to onda opravdalo sa nekim svojim, a to su zapravo onda vlastiti neki sebični interesi, živjeti hedonistički, živjeti kako me volje i tako dalje, i onda umirivati svoju savjest ovoga, ponavljajući neke parole, fraze koje nemaju veze sa logikom, ni sa zdravim razumom, ni sa slobodom, ni sa pravom, ni sa istinom, ni s čim. Ni s ljubavi, da. Ni s ljubavi, ni, jel, naravno. I ono što kažu na tri načela, da nikada ne možemo činiti zlo da bi iz toga proizašlo neko dobro. Ne možemo nekom oduzimati život da bi mi komotnije živjeli. Ne možemo mi činiti nešto drugome što ne bi bili mi volili da nas neko ubije. I tako. A pogotovo ljubav i sve ostalo. Dragi slušatelji, ostanite s nama i nakon glazbenog predaha. Tebi, Kriste, slava Božja,
Dragi slušatelji, slušate emisiju Savršeno veselje u kojoj razgovaramo o savjesti s našim gostom Fra Antom Kelavom. Kršćani imaju kroz sakrament ispovjedi mogućnost priznati i okajati grijehe u vjeri da nam Krist sve oprašta. No kako je s predstavnicima drugih vjeroispovijesti? Postoji li kod njih nešto poput ispovjedi? Pa evo, mi imamo tu milost, taj privilegij, nešto, ili nešto stvarno posebno, pa što je i dobro i za naš um i psihu, ali naravno ili i više od toga, jer se u biti kao ljudi potpuno vraćamo u milost Božju. Nažalost, druge religije nemaju, ili ljudi koji nisu uopće religiozni nemaju, ali imaju psihologe, psihijatre, neke terapije, tako ljudi svi se bore na svoj način, ali evo mi imamo tu jednu baš posebnu privilegiju. Pa naravno, biti što god čovjek u životu činio, kako god, kada dođe do nekog spoznanja, kada se želi promijeniti, obratiti, pokajati, evo ga, Bog ga jedva čeka da se dođe ispojiti, da se dođe pomiriti bez ikakvih posljedica. Evo jedno pitanje ovako iz vašeg iskustva. Primjećujete li razlike između generacija glede načina na koji se ispovijedaju? Tko je otvoreniji i iskreniji priznati svoje grijehe, stariji ili mlađi? Pa razlika je više u nekakvome, kako bi rekao, tehničkom pristupu. Stariji ljudi imaju nekakvu tradiciju, mole djelo skrušenja odmah ili tako malo neke stvari, ono tradicionalni ispovijed, drže da je grijeh ako se nisu ispovijedili, ono kad je li ono običaj u mjestu, ono Božić, Uskrs, neka svetkovina i tako dalje. Ovoga, dok mladi imaju malo drugačije ovoga i odgoj i ovoga pristup. Međutim, sad što se tiče same ispovijedi, iskrenosti i tako, ne bi tu rekao da nema neke razlike među generacijama. Sve ovisi od osobe do osobe. Može biti kod stare jedno i drugo i kod mladi. Znači, pristupa sve stvar kako osoba otvorena milosti Bože, otvorena Bogu, spremna nakon ponizno Bogu priznati svoje grijehe, tražiti oprost, pomirenje. Pa to nije ovisno, znači, od generacijama. Da. Koja su po vama najvažnija pitanja koja si moramo postaviti pripremajući se za svetu ispovijed? Najvažnije je se fokusirati na teške grijehe ako ih ima. Ljudi često se fokusiraju na neke stvarčice male, onda to su neke često duge priče i tako dalje, kako bi rekao, dosta se s time muče, pričaju ga, tako. Međutim, teški grijesi su ono važni. Njih, da, oni su osnovni, oko njih se treba ga povrnuti, preispitati savjest od zadnje ispovjedi imali neki teški grijeh, njega jednostavno izreći ili ono što se kaže još od Tridentskog sabora, trebalo bi, znači, to jasno izreći, znači ne nešto općenito, okolo kole, nerazumljivo ili nekako ga ubaciti među mnoštvo nekih malih grijeha pa da svećenik možda ne razumi, jer u biti ovoga, onda to nije pitanje valjanosti ispovjedi. Da. Što ako zaboravimo ispovjediti grijeh? Ili ako nam je pred svećenikom neugodno spomenuti grijeh, iako se istinski kajemo za njega? Pa opet jako, i tu jako važno, znači, razlučiti teške, odnosno smrtne grijehe od lakih. Znači, ovako je kriterij. A što se tiče lakih grijeha, znači, evo reći ću i to, znači, njih skoro pa nije nužno, ne skoro, nije ih nužno ispovijedati. Znači, mi ćemo kad ispovedamo lake grijehe, to je dobro. Čistimo dušu, primamo više milosti, jel, što god manje grijehe ispovedamo, primamo više milosti. Međutim, nije nužno za naše spasenje, jer se laki grijesi opraštaju pokajanjem, u misiju, pričesti i tako ovoga. Sa malim grijesima ide to lako. Znači, oni nisu nikakav problem, iako smo ih zaboravili, nikakav problem. Ako smo se poslije sjetili da ih nismo ispovedali, nikakav problem. Možemo ih izreći i tako. Međutim, sa teškim grijesima je sasvim drugačije. Oni su nezgodni, opasni. Radi se o tome, ako je netko slučajno zaboravio neki teški grijeh, primjerice, davno je nešto počinio, pa možda nije ni bio svjestan ovoga što je učinio, nije bio svjestan težine i grijeha i tako dalje, ili je zbog te svoje, eto, tako smatranja grijeha, da nije nešto bitan i zaboravio, tako da se kasnije prodala savjest, sjetio i tako dalje, onda ga treba ispovjediti, ali, znači, normalno ispovjedi kao i svaki drugi grijeh. Međutim, ako je netko svjestan nekoga teškog grijeha i onda ga namjerno ne ispovjeda već neko vrijeme ili na jedno ispovjedi, nije bitno, znači, on time ne prima, ne čini valjanu ispovjed i čini još jedan dodatni veliki grijeh svetog grđa. Ako se radi o nekom teškom grijehu, velikome, koji je namjerno prešućen i ispovjeđen, znači, se te ispovjedi u buduće su nevaljane,
Znači, sve toga na dok osoba ne ispovedi taj teški grijeh. Ne treba se toga bojati, dogodi se ljudima iz nekih, ne znam, strahova ovoga onoga, ne ispovedi, ali jednostavno treba doći kao na svaku ispovedi, onda se vrati, ako je to bilo, ne znam, prije godinu dana. Znači, treba onda ispovediti ovoga sve kako treba, teške grijehe, naglašavam, teške grijehe, a za lake ćemo lako. Da. Još jedno pitanje koje vjerujem da zanima sve slušatelje, postoji li neka univerzalna formula koliko često ići na svetu ispovijed? Pa ono, kaže se nekakva običaj, neki kažu da je to ovoga, i zapovjed jedan put godišnje. Međutim, to veže samo one sa, opet sa teškim grijesima. Nema crkvene zapovjede čovjeka veže za lake grijeh. Znači, čak ni godišnje. Veže ga ona zapovjed da se Uskrsu pričesti. Ano, treba se pričestiti svake nedjelje i svaki puga čovjek ide na misu, ali pod obvezu, pod grijeh. Znači, ako čovjek to propusti, ali za lake grijehe nema obveze ispovjedanja. Ali preporuča se, jer što se češće ispovjedamo, onda i one manje grijehe, lake, ispovjedamo prije ovaj pričest. A teške grijehe, znači, ovoga, njih naravno imamo obvezu ovoga ispovjediti čim prije, jer u biti teški grijeh, znači, ispadamo iz Božje milosti, dovedemo u pitanje svoje spasenje, i to je sa teškim grijesima je opet ponavljane po koji put, sasvim nešto drugo. Da, evo, lagano dolazimo do kraja naše emisije, pa evo jedno zaključno pitanje. Vjerujemo li dovoljno da nas Bog ljubi i prašta naše iskreno okajane grijehe? Pa vjerujem da vjerujemo. Vjerujemo dovoljno? Vjerujemo da nam Bog oprašta, ali nekako imam osjećaj kao da za onaj grijeh koji smo učinili slijedi opet nekakva kazna. Vjerujem da kada se valjano ispovjedimo, što je istina, kada se valjano ispovjedimo, znači mi smo u Božjoj milosti, ili nećemo otići u propast, ili što se kaže u pakao, pomirili smo se s Bogom, to je najvažnije. Ono stvarno ostaju posljedice toga grijeha. Znači svaki grijeh ovoga ima sa sobom posljedice. I te posljedice, te kazne za grijehe mi okajamo ili ovdje na svijetu ili kasnije u čistilištu. Međutim, Bog je toliko milosrdan da nam je po crkvi dao da možemo i te takozvane vremenite kazne, evo ovdje na zemlji, jednostavno izbrisati potpuno, da budemo bez ikakvih hipoteka, kako bih rekao. To je takozvani potpuni oprost koji mi možemo dobiti puno puta kroz godinu, primjerice na blagdan Gospe od anđela, kada dođemo u Franjevačku crkvu, izmolimo vjerovanje učinaš dramariju slavavcu na nakon pape, ispovedimo se, pričestimo, tako isto na nedjelju poslije Uskrsa, nedjelju Božanskog milosrđa, pa onda ne znam, na svi svete, i tako ima toga dosta, kada nam crkva daje, Bog nam daje to jedno blago bogatstvo, ili sa malim trudom da izbrišemo sve te naše posljedice toga grijeha, da budemo baš bez ikakvog tereta. I evo za sami kraj, jel imate neku poruku za sve slušatelje? Ovako, na početku korizme, čega da se pridržavaju? Pa ima ovako, znači, evo reću kratko. Obično se mi bojimo doći na ispovjed, nekako je to nekakav sram, se tu nekako čovjeka uvuče, što nas odvlači, i mislimo da će nas osuditi ili svećenik, da nas Bog osuđuje. Zapravo je Bog sama čista ljubav, milosrđe, više nas voli on nego mi sami sebe, više je njemu stalo da mi dođemo se s njime pomiriti nego nama samima, i on zapravo onaj, ja bih ga nekako gledao kroz onu sliku milosrdnog oca i rasipnog sina, kada onaj rasipni sin koji je u tuđini, koji je spiskao sve, ne sve, nego pola očeva imanja, on samo onako razmišlja u glavi kako će ga otac osuditi, pa će ga, da molit će ga da ga primi za slugu i tako dalje. Ljudin, otac ga ugleda, kaže tamo u evanđelju, ugleda, ganu se, potrča, padem oko vrata, izljubi ga, kaže donesite haljinu najbolju, prste na nogu, zakolite ugojeno tijelo da se proveselimo. Evo, tako se otac gane, tako se Bog gane kada se mi želimo vratiti, kada se vraćamo svome milosrdnom ocu. Pa evo, neka se niko ne boji vratiti, izmiriti s Bogom u ovoj korizmi, a inače u životu. Tako, moramo tu poruku osvijestiti svakog dana u biti, je li tako? Ne je. Samo u korizmi, tako nego je. Baš tako svakog je. Dana. Bog je nepromjenjiv, uvijek je milosrdan i ljubav. Tako je. Dragi Frante, hvala vam lijepa što ste bili gost naše emisije Savršeno veselje. Hvala i vama. Za kraj imamo i nekoliko obavijesti. Svake druge i četvrte srijede u mjesecu u 20 sati u dvorani ispod zvonika u Franjevačkoj održavaju se susreti za mlade, točnije sve slobodne dečke i cure koje žele potražiti ljubav. Susrete organizira Fra Danko Perutina. A svake prve i treće srijede u mjesecu, također u 20 sati na istom mjestu u dvorani ispod zvonika,
možete čuti razna zanimljiva i nadasve kreativna predavanja u sklopu naziva Mosa Bone ili u prijevodu Samo nebo koje organizira đakon Fra Fran Ćorić. To bi bilo to od nas za vas za danas. Naš sljedeći susret zakazujemo ovog puta već za tjedan dana, sljedećeg petka, točnije 3. ožujka u 10:30. Danas je s vama bila Lucija, a sljedećeg puta s vama će biti Josipa i Ivan. Hvala vam dragi slušatelji, budite zdravog i radosnog duha, želimo vam mir i dobro.